Vesna Ivanović-Ocvirka, poznata pulska pijanistica i glazbena pedagoginja, i ove godine organizira ciklus koncerata klasične glazbe Fažanski sutoni, i to po 18. put. Ova tradicionalna manifestacija, između ostalog, promiče glazbenu umjetnost i kulturu i potiče stvaralaštvo i promociju mladih akademskih istarskih glazbenih talenata. Istarska glazbena scena mladih u suradnji sa jednoj lijepoj suradnji, očito dugogodišnjoj i inspirativnoj, s turističkom zajednicom grada Fažane, priprema 18. izdanje koje nam počinje 8. srpnja koncertom gitarista Petra Čulića. Zatim 22. srpnja je koncert flautom i klavirom oko svijeta. Malo ćemo putovati uz flautu Paole Radin, klavir Vesna Ivanović-Ocvirk i tri zanimljive mlade flautistice upravo iz klase profesorice. Na koncertu 5. kolovoza biti će predstavljene tri mlade perspektivne glazbenice. To su pijanistica Iva Hrabar, njezina sestra violinistica Ana Rabar, koja je evo sada i maturirala violinu. Zatim mladi pijanisti skladatelj Hugo Juraj Ocvirk, a ja ću evo biti mala isto podrška tom koncertu. Završit ćemo festival 19. kolovoza nastupom dvoje sjajnih hrvatskih umjetnika. To su Mate Đuzel, trombonist, i Marijan Đuzel, pijanist. Oni će se predstaviti jednim zanimljivim programom, jer doista takav duo nemamo tako često prilike čuti, a posebice kad se radi doista o glazbenicima te kvalitete. Spomenuti koncerti održavaju se u crkvi Svetog Kuzme i Damjana, a počinju nakon zalaska sunca, odnosno oko 21:30.